Od svih svetaca katoličke crkve, papa je kao zaštitnik godine milosrđa odabrao svetog oca Pija i jednog od naša tri hrvatska sveca, svetog Leopolda Bogdana Mandića. Tom će prigodom od 13. do 18. travnja tijelo svetog Leopolda biti izloženo u Zagrebu. Sveti Leopold je uvijek želio se vratiti u svoj narod i u svoju domovinu. Međutim, to se nikada nije dogodilo, ali evo sada na jedan, da tako kažemo, simboličan i stvaran način se događa da se vraća u svoj narod, među svoje. Nakon što je postao svećenik, njegovi su ga poglavari poslali u Padovu, pa se nije mogao posvetiti svojim željama i biti sa svojim narodom, ili pak poći u misije. On je svoj život kroz 45 godina upravo posvetio sakramentu ispovjedi i na taj način je uspio posvetiti sebe i uspio je ljudima u istinu biti na pomoć u njihovim životnim teškoćama i to je ono što je u istinu veliko u svetome Leopoldu, da je bio beskrajno poslušan na račun evo božanske volje. Tijelo će najprije biti izloženo u Zagrebačkoj katedrali, a potom u Kapucinskom samostanu svetog Leopolda Bogdana Mandića u Dubravi. Evo, željeli smo na taj način povezati Zagrebačku nadbiskupiju, Zagrebačku crkvu i nas kapucine upravo iz zahvalnosti blaženom Elojziju Stepincu, što je i nas kapucine 41. godine pozvao ovdje u Zagreb nakon 150 godina što smo bili protjerani iz Zagreba i što je on prvi nakon smrti svetoga Leopolda prepoznao njega kao velikoga budućega sveca i on je potaknuo nas kapucine da propagiramo njegovo buduće moguće štovanje. Vjernici će kroz cijele dane moći pohoditi crkve i častiti relikvije svetog Leopolda, a u središtu će biti svečana euharistijska slavlja koja će predslaviti hrvatski i bosansko-hercegovački kardinali i biskupi. A ne da mi na neki poseban način štujemo te svece, nego u tim svecima, u njihovim relikvijama, štujemo samoga Boga koji se na poseban način evo očitovao u životu jednoga sveca, blaženika ili mučenika. Detaljan program može se pronaći na web stranici www.kapucinileopoldzagreb.com. U ovoj svečanoj prigodi preostaje nam barem kratko pohoditi relikvije i moliti zagovor ovog velikog pronositelja i uzora Božjega milosrđa. Evo, nastojimo u istinu kroz njegov život, kroz njegovo djelovanje, u malenosti, u neznatnosti, da i mi nastojimo također evo, svoj život tako živjeti, tako oblikovati, a sve u poslušnosti i vjernosti Bogu.